Na temelju natječaja raspisanog od strane Hrvatske turističke zajednice za nedovoljno razvijena područja, za turističku zajednicu s područja Krapinsko-zagorske županije dodijeljeno je nešto više od 167.000 eura. Ugovore o dodjeli uručili su župan Željko Kolar i voditeljica županijske turističke zajednice Sanja Škrinjar. Dakle, sredstva su osigurana od strane Hrvatske turističke zajednice, međutim cijelu administraciju, raspisivanje javnog natječaja, sazivanje povjerenstva odradili smo mi ovdje u Krapini. Povjerenstvo se sastavljeno od članova ispred Hrvatske turističke zajednice 2 člana, ispred Ministarstva turizma 1 član i iz redova našeg turističkog vijeća 2 člana. Dakle, prijavilo se, odnosno pravo prijave imalo je 7 turističkih zajednica, dakle u toj priči nije jedina turistička zajednica područja Biser Zagorja, s obzirom da imaju previsok indeks razvijenosti. I odobrena su sredstva u ukupnom iznosu od 167.490 eura za 17 projekata naših 7, što turističkih zajednica područja, što turističkih zajednica općina i gradskih turističkih zajednica. Osim ovih sredstava, županijska turistička zajednica preko natječaja za regionalne turističke zajednice dobila je dodatna sredstva za projekte True Zagorje Home i projekt Zagorje Outdoor. Bila su još 2 javna natječaja Hrvatske turističke zajednice, jedan također kroz nerazvijene, odnosno nedovoljno turistički razvijena područja kontinent, ali za regionalne turističke zajednice, gdje je turistička zajednica Krapinsko-zagorske županije dobila 230.000 eura, dakle za 3 projekta. Župan se osvrnuo na ostvarena sredstva te naglasio kako je Zagorje najjača kontinentalna turistička destinacija u Hrvatskoj. Mi postojimo po programima top turistička destinacija u Republici Hrvatskoj. Znači, mi se sa našim programima, projektima možemo nositi sa bilo kojom turističkom zajednicom u Republici Hrvatskoj. Jedino što još uvijek ne možemo, a nikad vjerovatno ni nećemo, ne možemo se uspoređivati sa morskim destinacijama u broju dolazaka i noćenja. Međutim, sve ovo ostalo, kvaliteta turističke ponude Krapinsko-zagorske županije na izrazito visokoj razini. Župan je istaknuo i kako smatra da Zagorje svojim radom i rezultatima pokazuje da zaslužuje biti domaćin dana hrvatskog turizma.